Evo, prvi tjedan je praktično iza nas, danas ćemo ga završiti. Radimo prvenstveno na fazi obrane što se tiče taktičkog dijela i ajmo reći da je ovo neki uvodni tjedan. Svi su zdravi, Đuliman je došao sa ozljedom ahilove tetive, sa upalom, evo, ali to je u procesu oporavka, tako da će se on vjerojatno priključiti od ponedjeljka. I atmosfera je stvarno zadivljujuća i nastavljamo tamo gdje smo stali na kraju prošle, na kraju polusezone. Drugi tjedan smo još ovdje u Mostaru i onda ćemo u petak put Turske, tamo ostajemo do 4.2. Imat ćemo tamo 4 utakmice koje su već dogovorene. Evo, to je neki plan zapravo do kraja priprema. Uklopili su se sjajno. Kad smo ih dovodili, birali smo isto tako da budu karakterno slični našim igračima, što oni jesu. I iz tog razloga su se i sjajno uklopili. Lohan se vratio s posudbe i on je tu priključen timu, kao i naši omladinci. I još ćemo vjerojatno priključiti jednog omladinca sljedeći tjedan, koji će isto s nama na put u Tursku. Generalno zadovoljan sam kako pripreme teku, atmosfera u ekipi je dobra, uslovi su odlični, na meni je da radim, pa to će se prepoznati na terenu. Prvi put da ću sad ići na pripremu na ozbiljne prave, jer ono do sada nisam ono radio nikada takve pripreme, nisam onaj sa ovakvim šefom, mislim. Naravno da ću dobivati minuta, valjda, nadam se. Probat ću iskoristiti koliko mogu, mislim, do mene je da radim, da se trudim. Veleže ime i realno mora biti među prve 4 ekipe, mora igrati Evropu. Mislim, ja ono, kao igrač, mislim, znam kako navijači to gledaju, ono, kao žive za ovaj klub i dajem ono sve od sebe i daju svi igrači sve od sebe da bi ispunili taj cilj na kraju sezone.